Još jedanput lijepi pozdrav svima i još jedanput lijepi pozdrav našim gledateljima na kanalu RI. Naime, nekoliko riječi naravno o samom kanalu RI. Svi znamo da je nastao 1999. godine. Cilj je uglavnom bio da ta televizijska kuća informira sve nas, da stvorimo vrhunski televizijski, zabavni, informativni program i eto, nadamo se svi da će tako biti i u budućnosti, jer kažem, u ovih 20 godina nije baš uvijek bilo tako i vidjet ćemo koja je situacija sada kroz ovo jedno kratko predavanje prije nego što predložimo što imamo za reći. Naime, prijedlog da trgovačko društvo Kanal RI mora dostaviti izvješće o poslovanju kako u Skupštini PGŽ-a, tako i u gradu Rijeci, jer su u to trgovačko društvo građani PGŽ-a uložili više od 50 milijuna kuna kroz 20 godina, a sve u cilju stvaranja lokalne televizije na korist svih građana naše županije. Kanal RI je nastao 1999. godine i cilj je bio da građani PGŽ-a dobiju jednu dobru, kvalitetnu lokalnu televiziju koja će promovirati i informirati sve nas, pa je zato cijeli projekt plaćen novcem građana PGŽ-a, grada Rijeke i naravno mnogih jedinica lokalne samouprave. Dana 11. veljače 2022. godine održali smo sastanak u prostorijama kanala RI s upravom navedene televizije i predstavnicima grada Rijeke i PGŽ-a na temu kanala RI. Mi smo dali ovdje jednu temu, dakle dostava godišnjeg izvještaja o poslovanju trgovačkog društva kanala RI u Skupštini našoj, PGŽ-u i Vijeću grada Rijeke. Tu stvarno moram reći da inače sastanak je trajao skoro 2 sata, tu doista niko iz uprave kanala RI nije naletio na problem, čak i sama direktorica je bila vrlo kooperativna i rekla da ona bez ikakvog problema bi volila doći u županiju, naravno i u grad, i reći kako je trenutačno financijsko stanje te kuće. Upravo zbog toga što kada sam, naravno ja kao čovjek koji se više bavim uredničkim stvarima, zamolio da taj program bude malo aktivniji i bolji kako bi svima vama bio zanimljiviji, uvijek mi je rekla da nema dovoljno novaca i da televizija u biti jedva likvidna ili da ima stvarno veliko dugovanje. Tu smo naletili na još jednu točku, točka 2 je bila najduža i najproblematičnija. Naime, ja sam osobno zamolio da se osigura znači jedanput tjedno emisija uživo i za oporbu. Znači, svi vi dobro znate koliko je teško danas ako se nalazite u izvršnoj vlasti, da danas nađete svoj komadić prostora gdje ćete moći predstavljati nešto. Jer imamo cijeli niz dobrih kolega koji nešto imaju za reći, a trenutačno su u oporbi ili nisu u izvršnoj vlasti. Mogu nabrojati samo neke, gospodine Orijan Petković vezan za ovaj tu problem, ne znam, kolega Katalinić koji je fenomenalno o ekologiji i o zbrinjavanju otpada govori, zbog čega oni jedanput jedno ne bi imali emisiju u biti na korist svih nas, gdje bi oni mogli stalno pripremiti i goste, da to bude sve live, da bude javno glasovanje i da jednostavno svi mi vidimo o čemu se radi. Jer neke materije, neke problematike stvarno mi ne poznamo, ali ako to vidimo na televiziji, čujemo dva mišljenja pa se nešto malo to isukobi, pustimo telefone, otvorimo uživo, to može biti zanimljivije naravno za sve nas. Nakon sat vremena razgovora oko toga, evo došli smo do ideje da bi onda i to možda mogli realizirati na kanalu RI, jer znate na HRT-u postoji emisija, zove se Oporbeni zarez, gdje oporba ima što za reći uvijek, što je bitno, a evo i danas sutra da SDP dođe u oporbu, to će za SDP isto biti super, moći će se koristiti tih sati i pol vremena praktički da evo izvršnu vlast mogu pokuditi kada to bude trebalo. Zatim otvaranje kanala RI prema stanovništvu PGŽ na način da se naprave emisije koje će koristiti to jest amaterske video materijale u svojem programu, te da se oformi edukacija amatera u pravcu snimanja i editiranja video materijala za potrebe televizijskog emitiranja. Naime, kao što znate, jako je teško danas doći sa autom, kanal RI ima samo 2 automobila, sad dok vi njega pošaljete u Gorski kotar da vam nešto snimi, ili u Lošinj, ili na Rab, to su sve udaljene destinacije. Treba reći, ako mi uspijemo pomoći tim mladim ljudima, postoje stvarno brzi tečajevi u trajanju od sata do sat i pol vremena, gdje se čovjek može putem mobitela naučiti sam nešto editirati i napraviti, mogli bi kao PGŽ i kao kanal RI dobivati te snimke koje bi mogli kasnije koristiti u informativi naše televizije, kanal RI. Nakon tog sastanka koji je trajao, kažem, 2 sata, na temelju članka 109 Poslovnika Županijske skupštine i kao županijski vijećnik sam 4. ožujka uputio prijedlog materijala koji ukazuje na potrebe dostave godišnjeg izvještaja o trgovačkom društvu kanala RI ovdje kod nas, znači u županiji. Mislim, naravno, ovo kad govorimo o županiji nije samo stvar županije, nego to smo sve jednako kontaktirali s ljudima iz grada, zbog toga što je vrlo bitna stavka kako smo mi kao PGŽ i grad Rijeka u većinskom vlasništvu naše televizije kanal RI, znači imamo 56%. Naravno da bi bilo super da tako nešto bude u gradu, što je veliki broj vijećnika već i je prihvatio, jer misli da je to stvarno jedan standard koji bi u biti koristio svim strankama kako u gradu, tako i u županiji. Godišnje izvješće trebalo bi sadržavati financijsko, kadrovsko te programsko. Naravno, izvješće, to je vrlo bitna stavka
stavka, jer televizija je nešto što mijenja ugled svih vas. Evo, mi danas o kolegici Ivi Rinčić možemo pričati recimo jako lijepo na kanalu i jako ružno. I vjerujte, građani će tako percipirati kako jedna televizija bude o njoj govorila. Znači, televizija je stvarno bitna stavka i znači o njoj, upravo u tom poduzeću ne možemo pristupiti kao nekim ostalim poduzećima koji se bave recimo rasvjetom ili nečim drugim, jer Kanal 3 mijenja mišljenje svih naših građana Primorsko-goranske županije. Prijedlozi zaključka su da se prihvaća informacije o potrebi dostave godišnjeg izvješća o poslovanju Kanala 3 i to je pod A, i pod B da se poziva trgovačko društvo Kanal 3, to je direktorica društva sad u ovom trenutku, da najmanje jedanput godišnje podnese skupštini PGŽ-a izvještaj o poslovanju za prošlu godinu. Točno mjesec dana nakon toga što smo mi podnijeli taj zahtjev, znači 4. travnja, dobili smo odgovor od župana Komadine u kojem se jasno vidi da se daje pozitivno mišljenje na prijedlog materijala podnesenog od strane mene kao predlagatelja, no to nas je evo sad malo iznenadilo, no da takav godišnji izvještaj bude samo za jednu godinu, 2021. godinu, uz obrazloženje da vlasničku strukturu čini 37 suvlasnika, te da nije potrebno da uprava društva svake godine dostavlja županijskoj skupštini izvješće koje je samo jedan od suvlasnika, a znači ima ih 37. Sad, što je tu poanta priče? Vidjet ćete sad zbog čega je to ipak bitna stavka. Ovako obrazloženje meni osobno je bilo jako teško za prihvatiti, ali bilo je nerazumljivo ne samo meni, nego i mnogim kolegama iz SDP-a s kojima sam razgovarao, znači i s jedne i s druge strane i naravno s kolegama iz HDZ-a i sa ljudima koji su u sredini. Iz kojeg razloga? Naime, PGŽ danas ima 27,61 dio, znači temeljnog kapitala društva, dok grad Rijeka ima 28,45, te trenutačno ima većinski udio u temeljnom kapitalu, dakle to je 56,6%, evo mi svi zajedno, ali evo, ajmo reći, Rijeka bi tu trebala biti glavnija. Kao što ste malo prije čuli kad sam župana pitao vezano za ovu prodaju, on je sam rekao ja ne znam ništa o tome, čuo jesam, ali sve smo to prepustili gradu da grad to rješava. Znači nama grad konkretno još niti jedanput nije bio ovdje, s nikim od nas nije razgovarao, s ljudima s kojima se razgovarao s gradom, oni isto nemaju pojma uopće ko bi bio taj misteriozni čovjek u biti koji bi sad prihvatio taj Kanal 3 i uzeo takvu televiziju sa tim dugovima, tako da u biti stvarno se moramo angažirati malo više oko toga da i mi kao županija sudjelujemo u tome ako bi se slučajno išlo u nekakvu prodaju, da i mi nešto malo više toga znamo o toj temi. Tako je primjerice, ajmo reći zbog čega je ovo bitno, ovakvi postoci doista ne znači ništa jer Kanal 3 je bio upravljan od strane PGŽ-a jako dugo zbog godinama najvećeg postotka udjela u temeljnom kapitalu. Znači, naša županija je bila uvijek najveći pojedinačni udjeličar, ajmo reći, u Kanalu 3 i jednostavno kada je grad Rijeka odlučio platiti nekakav dug od 700.000 kuna, tada su oni za 100.000 kuna sad prebacili u biti da su veći udjeličari nego što smo mi, kao oni bi sad trebali imati pravo razgovarati o nekakvoj prodaji eventualno Kanala Rišo. Mislim da se to definitivno ne slažem, upravo iz razloga što mi godišnje puno više novaca dajemo od grada Rijeke, a taj novac se nigdje ne vidi u našim udjelima u televiziji. Znači mi smo već odavno trebali postati kao županija opet većinski, ali nažalost evo još uvijek nismo i to bi stvarno mogli riješiti. A to bi znali kada bi imali izvješće ovdje, onda bi došla direktorica, ona bi rekla koliko je novaca uložila županija, mi bi rekli čekaj malo pa mi želimo zbog toga biti veći udjeličari, znači mi bi opet bili sigurno negdje oko barem 4% bi imali više nego što imamo sada. Ajmo reći ovako, tako je primjerice 2012. godine kada je Kanal 3 napravio svoje najveće dugovanje od 14 milijuna kuna, PGŽ imao 29,65% udjela, a grad Rijeka ima 23,16. Evo, Galenska laboratorija je tada u to vrijeme imao 8%. Zbog čega taj dio priče vrlo bitan? Bitan je upravo zbog tih dugovanja koji su se stvarali tada 14 milijuna, danas 3 milijuna, sve zajedno to je 17 milijuna. Pa ste radite 20 godina i stvorite 17 milijuna kuna dugovanja. Ja mislim da je to stvarno jako puno novaca i mislim tako bi svako od nas mogao voditi bilo kakvo poduzeće, praktički nemate odgovornosti i dan danas vam šalje grad i županija jako puno novaca, a sa programom su građani nezadovoljni, to jest i vi svi ovdje koji sjedite ste nezadovoljni sa programom, to sigurno znam, posebno i vaši roditelji i vaši članovi obitelji, jer većina vas niti ne gleda ovoga Kanal 3. Nešto malo o tim samim udjelima, evo pogledajte kako to ovdje stoji, koja je to situacija. Ovdje imate cijeli niz poduzeća koji su također u stečaju, koji imaju 0,57, 1%, 2% i tako dalje. Sa nekim od tih ljudi sam razgovarao, oni bi se toga vrlo rado riješili tog udjela i u biti mi kao županija bi za vrlo malo novaca mogli dobiti neke udjele od ovih ljudi, a čak evo dosta i njih je bilo uvjetovano tada da moraju ući u vlasničku strukturu Kanala 3, čisto zbog toga da bi dobili nekako poslovanje s gradom. Tako da evo, ovo bi stvarno trebali očistiti, sjesti kao županija
županija sa nekakvim oformiti vijeće koje bi pogledalo što možemo dobiti za puno jeftinije novce, jer kažem konkretno, evo gospodin isto, ne znam, Zabeli ne želi se baviti više televizijom, cijeli niz ovih menadžera s kojim sam ja razgovarao, rekli su mu daj pusti me, ne želim niti ulagati, niti se baviti time, a imaju udjele. Onda ajmo to uzeti za nešto malo novaca i priključiti to našoj županiji i neka onda stvarno kao županija odradimo da ta televizija bude bomba i da stvarno eto svi budemo na nju ponosni. Evo vidite, Galenski laboratorij, koliko ima udjela. Uglavnom sve skupa cijela televizija vrijedi nešto malo više od 10 milijuna kuna, minus ova 3 milijuna duga koju smo sad napravili, to je znači praktički 7 milijuna kuna nam vrijedi cijela televizija. Idemo dalje. Znači, danas Primorsko-goranska županija izdvaja 160.000 kuna mjesečno za kanal RI, grad Rijeka 100.000 kuna i potpuno je nejasno zašto udjeli županije i grada ne rastu. Još jednom naglašavam da grad Rijeka i PGŽ godišnje ulažu 3,12 milijuna kuna. Jedini spas za normalno poslovanje ove kuće je puna transparentnost s informacijama oko financija, kadrova i programa na kanalu RI. U ovome trenutku na kanalu RI je vrlo teška situacija jer uprava televizije i uredništvo imaju izrazito lošu komunikaciju, da budem točni, jedva da ih pričaju. Poznam ih naravno sve, sam isto čovjek ovoga naravno iz medija i s kanala RI odlaze talentirani novinari zbog neprofesionalnih uvjeta koje imaju vrlo male plaće, imaju kasnije dosta velike zaostatke i dug se u ovom trenutku naravno popeo na vrtoglavih 3 milijuna kuna. Imali smo i slučaj da i muž i žena su radili na kanalu RI, plaće su im kasnile, imali su 2 male djece i sve skupa, mislim godinama su pokušavali nešto napraviti, evo žena je otišla, muž je ostao, mislim taki cijeli niz priča imamo stvarno koje su u biti teške, a znamo da ima puno dobrih ljudi koji rade na kanalu RI i koji su zaslužili bar da imaju dobre plaće i da sve bude na vrijeme. Iz povjerljivih izvora saznam da se započeli sa tajnim pregovorima, znači oko prodaje kanala RI, upitnom poduzetniku, te sam to pitanje uputio i na prošloj, to jest u siječnju na skupštini županu Komadini. Župan je kazao da je on čuo tu informaciju, te da nema dodatnih saznanja oko tih pregovora, evo što to je i danas rekao, i što osobno sam izrazio stvarno sumnju, evo ja vjerujem da naš župan ima stvarno što se kaže dobre veze i veliku pamet i sve stvari, ne vjerujem da baš tako jednu važnu stvar, sad nije on čuo ko bi išao u te pregovore, to niko od vas ne vjeruje ovdje, prema tome treba reći točno u kojem se pravcu ide i mislim da je to jedina stvar koja bi trebala biti transparentna oko ovog slučaja. Ukoliko novi poduzetnik bude kupio kanal RI s ovako velikim dugovima i 33 zaposlenih, pitanje je hoće li nakon godinu dana i on ugasiti tu televiziju, istjerati 33 ljudi na cestu i proglasiti stečaj s kojim bi nestali svi dosadašnji dugovi prema djelatnicima, državi i dobavljačima. I sad na kraju, ili je to krajnji cilj i hoće li se ponoviti u biti sudbina RI TV-a. Vi svi znate, ja sam bio glavni urednik na RI TV-u 99. 2000. i 2001. godine. U to vrijeme mi smo s velikom ljubomorom gledali na kanal RI zato što je konačno se stvarala jedna televizija koja će imati ogromnu zaštitu grada, županije. To je bilo 100 ljudi je tada radilo na kanalu RI. Sve je bilo lepršavo. Kupovali su se rustikali namještaje. Bio gospodin Kevo koji je bio tamo, on je toliko novaca raspalio u sve to skupa da to bude skupo od svjetle, kamere. Sebi su davali ogromne honorare i to su dijelovi u biti dugovanja onih od 14 milijuna kuna koji su nastajali. A mi smo recimo tada na RI TV-u morali se pouzdati nekako svoje znanje koje smo imali, pa smo onda nekako 10-godišnje znanje koje sam imao na HRT-u nastavio iskoristiti da napravimo nekakve dobre emisije koje su stvarno bile za ciljane skupine. Mi sad imamo ovdje naše penziće i predstavnike umirovljenika. Konkretno, mi smo imali i emisije za penziće na kanalu RI. Imali smo prvu emisiju Ča Val, zvala se Ča je Ča i cijeli niz glazbenika nam je dolazio u tu emisiju od Dule Jeličića i svi naši naravno glazbenici ovdje potresuju koji ste tamo mogli čuti. Mozaičnu emisiju Dobran Rijeko gdje je bilo također isto cijeli niz glazbenika sa ovog područja. Vi danas imate cijeli niz super glazbenika s našeg područja koje se nikad nije pojavilo na kanalu RI. Cijeli niz mladih ljudi koji se pojavljuju na HRT-u, na A strani, fenomenalna emisija, vi njih uopće nemate na kanalu RI. Antonela Doko, dobitnica Porina, super žena, nikad nije bila na kanalu RI. Ne znam, Miklav Čakarun se nema gdje više pojaviti, u zadnje vrijeme nema je nigdje, a vidjeli bi ljudi s guštom. Kanal RI je inače i socijalna mjera bi mogla biti, jer kažem u trenutak kad naši umirovljenici nisu mogli izaći vani 2 godine, a to je bio sada slučaj sa našom koronom, da smo mi njima dali nekav zabavni program, da bude baš poseban program za penziće, ali zabavan, veseli program, telefoni uživo, da mogu čestitati rođendan nekome. To bi bilo potpuno drugačija stvar. Ljudi bi se malo opustili, dobili bi neke više informacije. Mnogi naši roditelji su danas kući sami. Neko im je umro ili muž ili žena, sami su doma i mislim da u tom trenutku kanal RI bi mogao odraditi super televizijsku emisiju da bude isto socijalna, upravo u tom pravcu. Danas mnogi penzići prate slavonske televizije gdje imate live emisije, tamburaši, zafrkancije,
javljanje na telefone, što smo mi zaboravili naše penziće. Pa naša županija je predvodnica zabavno-glazbene industrije ovdje. Od nas dolazi izbor za Miss Hrvatske, Dora, Porin, Opatijski festival. Od nas dolazi taj zabavni tač. To je naša Opatija. Opatija je Hrvatski Sanremo. I sad mi imamo svoju televiziju, najgore zabavni program je upravo na našoj televiziji koju mi svi financiramo ovdje. Gospodine Pavelo, upozorava na 10-minutno vrijeme koje imate kao predlagatelj. Imate još minutu. Hvala. Još minutu. Evo stvarno, ja se nadam, samo još moram zakačiti da ne bi slučajno zaboravili, na RTV je bila i prva emisija o seksu ovoga, znači išla je iz Rijeke, zvala se Lizaljka, vodila je Marija Štrajk i tako da smo malo ukazivali na otkačene stvari, ali smo imali i ultrazvuk emisiju koju je vodio Richard Lenac isto, koja je pokazivala i alternativnu glazbu i to je sve nešto što je išlo iz Rijeke i mislim da je Rijeka tu zabila gol i pokazala u biti kako se može jedna super lokalna televizija napraviti da bude tada gledana, a imali smo kodere i putem CCN-a smo bili gledani u cijeloj Hrvatskoj, tako od Osijeka do Dalmacije, svi su nas gledali. Ja bih želio osobno da to bude i budućnost naše televizije Kanal 3, da stvarno tu pomognemo, da gledamo, da oformimo jedan tim, da okupimo ljude i da otkupimo ove male dionice i da budemo stvarno pravi frajeri, da imamo najbolju televizijsku emisiju i da na najbolji način predstavljamo našu županiju diljem Hrvatske i jednako tako da informiramo sve naše građane. Zato eto stvarno ja bih vas molio da prihvatite ovo izvješće jer je transparentnost je najvažnija stvar. Ako nam dođe ovdje direktorica, saznaćete vi puno stvari koje do sad nismo znali, koje stvarno ne znamo, što se događa i na taj način ćemo pomoći i djelatnicima koji tamo rade i našem projektu koji smo svi zajedno uložili već preko 50 milijuna kuna. Eto, to je to i hvala vam lijepo. To je to. Hvala gospodine Pavelo, otvaram raspravu na ovu točku dnevnog reda. Izvolite.